Drage sugrađanke i sugrađani, pred nama je najradosnije doba u godini i zato prije svega želim sretan Božić svima u našoj domovini, kao i svim našim sunarodnjacima izvan Hrvatske, a posebno Hrvatima u bliskoj nam Bosni i Hercegovini. Proteklih dana, boraveći među hrvatskim iseljenicima u dalekom Čileu, uvjerio sam se kako Hrvatima u svakom dijelu svijeta Božić nije samo praznik, nego je to radosno okupljanje obitelji, proslava nade i vjere u dobrotu, mir i zajedništvo. Godina od koje se uskoro opraštamo nije bila laka. Svijet oko nas se, nažalost, ispunio novim ratnim sukobima i izazovima koji utječu na svakoga od nas, htjeli mi to ili ne. Čini se kao da nikada nema predaha od loših vijesti. Pozivati na mir i prekid sukoba, tražiti da se zaustave patnje i nedaće ljudi u Ukrajini, najmanje što moramo učiniti. Naš narod vrlo dobro zna što znači život u sukobu i u teškim vremenima. Zato i ovog Božića moramo biti posebno zahvalni malom broju hrabrih ljudi, braniteljima, koji su Hrvatskoj donijeli mir i sigurnost. A na nama je da taj mir i sigurnost u kojima danas u Hrvatskoj živimo, sačuvamo i održimo po svaku cijenu. Velika je to odgovornost svih kojima su Hrvatska i njezini ljudi na prvom mjestu. Uoči ovog Božića suočeni smo i s novim ekonomskim brigama, koje su se još jučer činile kao daleka prošlost. Zbog inflacije i poskupljenja, u mnogim obiteljima postaje sve teže osigurati dostojanstvo i standard kakva smo posljednjih godina očekivali. Znam da nije lako ispuniti svaku blagdansku želju vašeg sina ili unučice, partnera ili dragog prijatelja. Mnogi od vas i dalje nemaju riješeno stambeno pitanje. Toliko vremena nakon nesretnih potresa koji su pogodili Zagreb i okolicu, pa onda i Baniju. Više nema prostora za obećanja. Institucije odgovorne za obnovu moraju početi trajno zbrinjavati ljude. Hrvatski uspjesi o kojima slušamo, ulazak u eurozonu i šengenski prostor, ne mogu prekriti probleme i brige hrvatskih ljudi. Koliko god se nekad činilo uzaludnim, ne odustajemo od traženja rješenja problema koji nas muče i ograničavaju naš napredak. Kada bismo kao društvo i narod bili okupljeni u zajedničkoj snazi, kao što smo to bili krajem ove godine, u bodrenju naše velike nogometne reprezentacije, zaista ne znam gdje bi nam bio kraj. Ponesimo taj vatreni naboj u sljedeću godinu. Svim kršćanskim vjernicima i vjernicima želim sretan Božić, a svima u Hrvatskoj od srca želim radosne blagdane. Provedite ih u krugu obitelji i u krugu bližnjih, uz nadu i vjeru u dobrotu drugoga. Sretan vam Božić i sretna Nova godina.